strašno. Koji to ekipa? Možemo? Jako nam je žao da Visoki upravni sud nije obavio svoj posao i osigurao zakonsku zaštitu 5800 obitelji koji se brinu o 20000 djece u gradu Zagrebu. Razočarani smo ovom odlukom. Sud se postavljao kao... Sud nije uzeo u obzir jasne argumente koje smo podnijeli i o učinkovitosti mjere, i o nedostatnim materijalnim, odnosno takozvanim kompenzacijskim mjerama. Mi smo dokazali u podnescima da je gradu Zagrebu nedostajalo 3300 mjesta za vrtiće bez djece roditelja odgojitelja, koji imaju po prilici oko 7000 djece vrtićke dobi, dakle da bi grad Zagreb trebao za idući natječaj za vrtiće osigurati 10000 novih mjesta. Dokazali smo da ova odluka nije zakonita, podnijeli smo dokaze o tome da je veliki teret ove mjere se stavlja na roditelje odgojitelje. Nastavit ćemo pravnu borbu, tražit ćemo zaštitu sljedećeg pravnog stupnja, a to je Ustavni sud Republike Hrvatske. Ova mjera je došla na adrese 5800 ljudi, ponudio im je grad Zagreb da uđu u nju, mnogi od njih su dali otkaze. Svaka od tih obitelji ima svoju priču, svaka od tih obitelji je gradila svoj obiteljski život i brigu o svojoj djeci oko te mjere i ova pravna nesigurnost koju je stvorio grad Zagreba, sada i Visoki upravni sud, je sramotna i mi ćemo se nastaviti protiv njega.